Dobrodošao. Nadam se da ćeš uživati u današnjoj priči. Pretplati se na kanal kako ne bi propustio sljedeće priče. Zagreb, početak veljače. Noć je bila hladna, s laganim snijegom koji je poput praha prekrivao krovove zgrada u Novom Zagrebu. U malom skromno uređenom stanu na 4. katu betonske zgrade, Ana Petrović pokušavala je zaspati. Iza nje bio je dugačak dan na odjelu interne medicine. Kao uvijek, trudila se dati maksimum, ne zbog novca, jer plaća jedva pokriva troškove, već zbog savjesti koju je nosila u sebi još od studija. Ana je imala 27 godina, rođena u Osijeku, ali se preselila u Zagreb prije 3 godine kako bi radila u jednom od gradskih KBC-a. Odrasla s bolesnom majkom i ocem koji ih je napustio kad je imala samo 10 godina, naučila je rano snositi odgovornost. Njezin posao nije joj bio samo zanimanje, već životni poziv. Te noći legla je nešto iza ponoći. Iako iscrpljena, misli joj nisu dale mira. Brinula se za jednu stariju pacijenticu koja joj se povjerila da je usamljena i da je nitko više ne dolazi posjetiti. U tom je trenutku zazvonio mobitel. Bilo je 0302. Neznani broj. U prvi mah tijelo joj je instinktivno ignoriralo zvuk, ali onda se pribrala. Medicinske sestre znaju. Poziv u gluho doba noći rijetko je dobar znak. Halo, izgovorila je promuklo, pokušavajući pronaći čistu misao. Gospođice Petrović, ovdje Marko Horvat. Trebam vas odmah. Radi se o hitnom slučaju. Dobili smo vaš broj iz baze podataka hitne službe. Glas je bio dubok, smiren, ali autoritativan. Ana je sjela na krevet. Joj je pokušavao obraditi informaciju. Marko Horvat? Nije joj bilo poznato to ime, ali nešto u njegovu tonu djelovalo je iskreno. Gdje se nalazite? Upitala je, već ustajući iz kreveta. U privatnoj rezidenciji, podno Tuškanca. Moje dijete ima visoku temperaturu, a nitko mi se ne javlja iz domova zdravlja. Molim vas, bio je to trenutak izbora. Mogla je reći ne. Mogla je objasniti da to nije protokol, da ne poznaje čovjeka, da je umorna, da to nije njezina odgovornost. Ali to nije bila Ana Petrović. Bez oklijevanja, obukla je svoje udobne hlače, toplu vestu i kaput. U torbu je stavila osnovni komplet za prvu pomoć koji je uvijek držala spremnim. Izašla na ulicu, gdje je zrak bio rezak, a gradska svjetla reflektirala se u ledenim lokvama. Ulica je bila pusta, osim starog psa lutalice koji ju je promatrao s klupe. Pola sata kasnije, vozeći kroz gotovo prazan grad, stigla je pred kuću na obroncima Tuškanca. Bila je to moderna vila, ali bez razmetanja. Svjetla su bila prigušena, a na ulazu je stajao muškarac u tamnom kaputu. Visok, tamne kose s tragovima sjedih, nosio je umor u očima, ali i neku vrstu smirene snage. To je bio Marko Horvat, čovjek koji nije izgledao kao netko tko bi zvao medicinsku sestru nepoznatu usred noći, bez ozbiljnog razloga. Hvala što ste došli. Oprostite ako sam učinio nešto neprimjereno, ali stvarno nisam imao izbora, rekao je iskreno, otvarajući vrata. U trenutku kad je zakoračila u kuću, Ana nije znala da je to prvi korak u priči koja će je promijeniti iz temelja. Ana je zakoračila u prostrano predvorje, gdje je topli zrak zamijenio hladnoću izvana. Prostorija je mirisala na lavandu i drvo, ugodno, ali nenametljivo. Zidovi su bili obloženi svjetlim drvetom, a na podu je bio tepih izblijedjelih tonova, očigledno odabran s ukusom, ali bez pretjerivanja. Marko ju je poveo prema dnevnoj sobi, hodajući ispred nje tihim, odlučnim koracima. Govorio je malo, ali u njegovim se ramenima vidjela napetost. U dnevnoj sobi, na velikom sivom kauču, ležala je djevojčica. Prekrivena dekicom, imala je crvenilo na obrazima i bila u polusnu, s vidljivim tragovima temperature. Na stoliću pored nje stajao je termometar, čaj koji se već ohladio i nekoliko neotvorenih vrećica s lijekovima. Ana je kleknula pokraj nje, automatski prelazeći u profesionalni režim. Njezin glas postao je tih, umirujuć. Kako se zoveš, srce? Upitala je dok je provjeravala temperaturu. Lena,
prošaptala je djevojčica, jedva čujno. Ana je izmjerila temperaturu, 39,1. Zabrinjavajuće, ali nije panika. Profesionalno je krenula s oblogama, savjetujući Marku koje lijekove može dati i u kojem razmaku. Koliko ima godina? Upitala je. 5. Imala je prehladu prije 3 dana, ali večeras se naglo pogoršalo. Nismo mogli dobiti nikoga. Ispričavam se ako sam prešao granicu, rekao je s mješavinom poniznosti i nelagode. Ana ga je pogledala. Bilo joj je jasno da nije riječ o razmaženom ocu koji očekuje da svijet stane zbog njega. Vidjela je očaj u njegovim očima, ali i nešto drugo. Ranjivost čovjeka naviknutog biti sam. U redu je. Svi bismo ovo učinili za nekoga koga volimo, rekla je nježno pokrivajući Lenu i dodajući oblog na njezino čelo. U sat vremena koliko je provela uz dijete, kuća je postajala tiše mjesto. Lena je zaspala mirnije, a Marko se polako otvarao. Ispričao je da mu je supruga preminula prije 2 godine iznenada od aneurizme. Od tada odgaja Lenu sam dok pokušava održati posao i stabilnost kod kuće. Nisam znao koliko može boljeti samoća dok nisam ostao sam s djetetom u tišini. A onda shvatiš, dijete osjeća sve, i bol, i tvoju tišinu. Rekao je, gledajući u strop kao da pokušava zadržati suze. Ana nije imala što reći, samo je bila tu. I ponekad, to je dovoljno. Prije nego je otišla, ostavila mu je točne upute za noć. Lena je disala tiho, Marko joj je prišao na izlazu. Ako bude opet nešto, smijem li vas nazvati, Ana je samo kimnula. Na putu kući, dok je vozila pored zasnježenih parkova i zatvorenih kafića, osjećala je nešto u prsima. Ne težinu, već početak nečega. Nešto toplo, ali opasno. Osjećaj koji dolazi kad si bio dio tuđe intime, makar na tren. Prošla su 3 dana otkako je Ana posljednji put vidjela Lenu i Marka. Iako je to bio samo jedan susret, ostavio je neobično jak trag u njezinu svakodnevnom ritmu. Tijekom smjena u bolnici, mislila je na njih više nego što bi htjela priznati. Pitala se je li Lena bolje, je li Marko uspio pronaći pomoć, ili je opet sam, zureći u zid dok mu dijete spava pored. U bolnici su dani prolazili u poznatom ritmu, žurni koraci, alarmi, tihi razgovori na hodnicima, pogledi koji traže potvrdu da će sve biti u redu. Ali ispod površine Ana je osjećala pomak. Ne samo zbog Marka, nego i zbog nečega u sebi, kao da se nešto što je dugo bilo uspavano, sada počelo buditi. U četvrtak ujutro dok je spremala torbu za smjenu, mobitel je zazvonio. Poruka. Broj bez imena. Lena se danas probudila s osmijehom i pitala kad će doći teta iz snijega. Hvala vam još jednom. M. Ana se nasmiješila. Kratko i iskreno, ali s nečim u očima što ju je natjeralo da se zaustavi nasred kuhinje. Ne sjećala se kad ju je posljednji put netko obratio tako, s pažnjom, s priznanjem. Tijekom pauze za ručak, dok je sjedila s kolegicom Marom, odlučila je otvoriti temu. Znaš ono kad netko neplanirano uđe u tvoj život i sve ti se odjednom čini tiše? Upitala je uzimajući gutljaj čaja. Mara ju je pogledala sa znatiželjom. Ti si se zaljubila. Nisam. Samo ne znam. Prvi put nakon dugo vremena netko me pogledao, a da nije tražio uslugu. Bio je iskren i izgubljen i stvaran. Mara se nasmiješila. To je ljubav, Ana. Ne romantika. Ljubav. Ona prava. Ona koja te natjera da staneš usred dana i pitaš se gdje je sad ta osoba. Otarila je do molajgu večernjim satima nakon smjene. Ana je odlučila otići u šetnju. Kiša je lagano rominjala, ali nije joj smetala. Hodala je prema Tuškancu, ne planirajući ništa. Bila je to šetnja više srcem nego glavom. Kad je stigla blizu poznate kuće, vidjela je siluetu djevojčice kroz prozor. Lena je crtala za stolom. Marko je sjedio nasuprot nje, koncentriran na njezine riječi. Bio je to prizor koji joj je stao u grlo. Nije pozvonila, samo je stajala nekoliko sekundi, kao promatrač vlastitih osjećaja.
i zatim polako otišla nizbrdo. Te večeri dok je sušila kosu pred ogledalom, Ana je napokon priznala, možda nije bilo slučajno. Možda ju je život prvi put nakon dugo vremena pozvao da ostane i da pripada. Subota ujutro. Zagreb je bio obavjen sivim oblacima i tišinom koju samo zimski vikendi mogu donijeti. U stanu Ane Petrović vladala je jednaka tišina. Sjedila je uz prozor, umotana u dekicu, s knjigom na koljenima koju je više gledala nego čitala. Misli su joj bile drugdje. Ponekad je zamišljala Lenu kako crta za stolom, ponekad Marka kako sipa čaj u 2 šalice. Bio je to niz slika koje nisu imale logičan slijed, ali su se osjećale stvarno, kao da pripadaju njezinu životu, iako još nisu bile dio njega. Oko 10 sati zazvonio je mobitel. Poruka. Ako ste slobodni danas popodne, Lena bi voljela pokazati vam crteže. A i ja sam mislio skuhati nešto konkretno. Emek i Ana je dugo gledala u ekran prije nego što je odgovorila. Srce joj je tuklo brzo, ali nije bilo straha. Više osjećaj da stoji na pragu nečega važnog. Dolazim u 4. Hoću li nešto ponijeti? Samo sebe. Markova kuća bila je topla i doslovno i u prenesenom značenju. Lena ju je dočekala s osmijehom i zagrljajem koji je iznenadio i Anu i njezina domaćina. Djevojčica je s ponosom pokazivala crteže. Većinom su to bile kuće, sunce i jedno veliko lice s crnom kosom i plavim očima. Nacrtala je Anu. To sam ja? Pitala je dirnuta. Da, teta koja dolazi kad je vani snijeg i kad me boli glava. Lena je to rekla s jednostavnošću djeteta, ali s toplinom koja je Anu pogodila duboko. Marko je pripremao tjesteninu s povrćem. Mirisi češnjaka i bosiljka širili su se kućom. Večera je bila jednostavna, ali iskrena. Razgovor je tekao lako. O poslu, o djetinjstvu, o glazbi. U jednom trenutku Ana ga je upitala. Kako se nosiš sa svime? S Lenom, s poslom, sam. Marko je zastao. Odložio je vilicu i pogledao je iskreno, bez obrambenog zida. Ne nosim se. Samo preživljavam. Najteže je noću kad sve utihne. Kad Lena zaspi, a ja ostanem sam sa sobom. Ima dana kad mislim da sve imam pod kontrolom, a ima i onih kad ne znam kako dalje. Ana je kimnula. Nije ponudila utjehu u riječima, već u pogledu koji govori, razumijem te. I to je bilo dovoljno. Nakon večere, dok su pospremali zajedno, njihove se ruke dodirnule. Trenutak je bio kratak, ali pun elektriciteta. Nitko nije rekao ništa, niti je trebalo. Kada je odlazila, Lena je već spavala. Marko ju je ispratio do vrata. Hvala što si došla. Njegov glas bio je tih, ali nosio je težinu značenja. Hvala što si me pozvao. Zatvarajući vrata, Ana je osjetila kako joj se srce puni nečim rijetkim i vrijednim, povjerenjem. A to je često prvi korak prema ljubavi. Tjedni su prolazili. Siječanj se polako pretvarao u veljaču. Dani su postajali duži, ali još uvijek hladni i sneni. Ana je sve češće dolazila kod Marka i Lene, ponekad nakon smjene, ponekad vikendom. Nije bilo potrebe za pozivom. Postalo je prirodno, kao da je oduvijek bila dio tog doma. Ponekad bi samo sjedili u tišini, svatko sa svojom šalicom čaja, dok bi Lena crtala ili slagala puzzle na podu. Nije bilo potrebe za velikim gestama. Blizina je živjela u svakodnevici, u načinu na koji bi Marko iz njezinih ruku uzeo tanjur kad završi jesti, u tome kako bi Ana popravila Leninu dekicu dok spava, u pogledima koji su govorili više od riječi. Ali, s tom blizinom dolazila je i nelagoda. Ana je sve češće primjećivala da se boji, ne Marka, ne Lene, sebe. Svaki put kad bi osjetila kako joj srce brže zakuca dok ga gleda kako pere suđe, u glavi bi joj se pojavio glas nemoj, ne opet. Prije 2 godine bila je u vezi s kolegom iz bolnice. Bio je šarmantan, sposoban, ali emocionalno odsutan. Kad su prekinuli, osjetila je olakšanje i sram. Sram što je ostala toliko dugo s nekim tko ju nije stvarno vidio. Od tada je podignula zid. Zid iza kojeg si nije dopuštala nadati se.
Jedne večeri dok su šetali Maksimirskom šumom s Lenom koja je trčkarala ispred njih, Marko joj je rekao: "Znaš, ponekad imam osjećaj da sam ti teret, da me gledaš i vidiš čovjeka koji nosi previše tuge." Ana se zaustavila. Pogledala ga je ozbiljno. "Marko, nisi mi teret, ali si mi postao važan, a to me plaši više nego što bih htjela priznati." Na trenutak je sve utihnulo. Samo vjetar koji je šuštao kroz gola stabla. "I meni si važna. I znaš što me plaši? Da ćeš jednog dana samo prestati dolaziti." Njihovi su se pogledi sreli i u toj tišini dogodilo se razumijevanje. Ne obećanje. Ne zaljubljeni zagrljaj. Samo priznanje da postoje rane koje još nisu zacijeljene, ali da možda, samo možda, više nisu sami u svom strahu. Kad su se vratili kući, Lena je zaspala na stražnjem sjedalu. Marko ju je nježno prenio u krevet. Ana je ostala još malo, šuteći u dnevnoj sobi, gledajući plamen svijeće koji je titrao na stolu. Te večeri, dok je hodala kući kroz snijeg, osjećala je da su joj koraci laganiji. Možda nije znala kamo to vodi, ali po prvi put nije morala znati. Petak navečer, Ana je ponovno bila u Markovoj kući. Lena je spavala u svojoj sobi, a dvoje odraslih sjedilo je u kuhinji s čašama crnog vina. Razgovor je bio tih, pomalo usporen, obojen blizinom koja nije tražila riječi. Sve dok se ne začulo kucanje. Marko se trgnuo. Pogledao prema vratima pa prema Ani. Lice mu je postalo zatvorenije, napeto. Nije rekao ništa, ali je ustao i otišao otvoriti. Ana je čula ženski glas. Nije razumjela riječi, ali ton je bio jasan, hladan, zahtjevan. Zatim tišina i onda koraci. Vrata kuhinje su se otvorila, a na pragu je stajala žena u 30-ima, dotjerana, s pogledom koji je odmah odmjerio Anu. "Vidim da si brzo pronašao zamjenu," rekla je Marku, ne obazirući se na prisutnost treće osobe. "Kristina, nije vrijeme." "Nikad nije, zar ne? Nikad nisi imao hrabrosti reći istinu. Nisi čak ni pokušao razumjeti što znači biti majka. Lena je i moje dijete, ne samo tvoje." Ana je ostala sjediti. Htjela je ustati, otići, ali nešto ju je prikovalo. Pogledala je Marka koji je sada izgledao kao netko potpuno drugi, manji, zatvoren, kao dijete pred olujom. Kristina je bila bivša Markova partnerica, majka Lene. Nakon smrti njegove supruge, ona je bila jedina druga osoba koja je tvrdila da ima pravo na dijete. Iako nije biološka majka, bila je prisutna prve 2 godine Lenina života, dok je živjela s Markom. Veza je završila burno. On nikad nije govorio o detaljima. Kad je otišla, nakon nekoliko minuta hladnog sukoba, Marko je sjeo nasuprot Ane. Ruke su mu bile stegnute. "Žao mi je. Nisam znao da će doći. Nije viđala Lenu mjesecima. Onda samo pojavi se." Ana je šutjela. Ne zbog ljutnje, nego zbog složenosti trenutka. Osjećala je kako se stara pitanja bude u njoj. Jesam li dovoljno jaka za ovo? Mogu li se nositi s njegovim prošlim životom? Ali i nešto drugo. Hoću li ga ostaviti sada kad postaje teško? "Nisam ovdje da ti sudim," rekla je tiho. "Ali moram znati u što ulazim. Ne mogu si priuštiti da opet budem izgubljena u tuđem kaosu." Marko ju je pogledao. Umor mu je bio na licu, ali i nešto dublje. Potreba da ga netko vidi, čak i u njegovim slabostima. "Znam da ne mogu tražiti od tebe ništa, samo hvala ti što si još tu." Te večeri Ana nije ostala dugo, ali kad je otišla, znala je da nešto važno nije puklo, nego se napuknulo i otkrilo unutrašnjost. Sljedećih nekoliko dana bilo je tiho, ali ne onom ugodnom tišinom koju su Ana i Marko naučili dijeliti. Bila je to napeta tišina, ona koja lebdi u zraku kad netko čeka da nešto pukne. Ana je osjećala da se nešto u njemu povuklo, kao da se zaštitni mehanizam vratio na svoje mjesto. Nije bilo poruka. Nije bilo poziva. U bolnici Ana se trudila ostati fokusirana. Pacijenti su dolazili i odlazili, kolege su joj pričali o nebitnim stvarima, ali svaki trenutak tišine vraćao ju je njemu. Ili njoj, Kristini.
Osjećala je da ju ne muči toliko Kristina koliko ideja da Marko još uvijek nije zatvorio vrata prošlosti. U četvrtak navečer nakon smjene odlučila je prošetati do Tuškanca. Nije planirala ući niti zvoniti. Samo je htjela proći pored kuće. No čim se približila, vrata su se otvorila. Marko je stajao na pragu kao da ju je čekao. Znao sam da ćeš doći, rekao je. Nisam znala ni ja, samo nisam mogla sjediti doma i pretvarati se da je sve u redu. Pozvao ju je unutra. U dnevnoj sobi bilo je toplo, ali zrak je nosio trag neizgovorenog. Lena je spavala, svjetla su bila prigušena. Kristina se ne vraća. Pokušala je otvoriti staro poglavlje, ali ono više ne postoji. Bio sam s njom jer sam mislio da moram. Sad znam da ne moram ništa što mi šteti. A štetilo mi je i Leni. Ana je sjela, ne skidajući pogled s njega. Znaš što mene plaši? Ne Kristina, nego da ću opet biti ona koja ulaže više. Ona koja daje, dok druga strana još uvijek mjeri što smije osjetiti. Marko joj je prišao. Sjeo nasuprot nje. Lice mu je bilo tiho, ali jasno. Ne tražim da mi vjeruješ odmah, ali molim te, ne zatvaraj ta vrata dok ih nisam stigao otvoriti. U tišini koja je slijedila nije bilo velikih riječi, samo prisutnost. I ona je bila dovoljna. Ana je ostala tu noć. Nije bilo dodira. Nije bilo ničeg fizičkog osim prisutnosti dvoje ljudi koji su sjedili na suprotnim krajevima iste sofe, dijeleći tišinu. Ali u toj tišini dogodilo se pomirenje. Ne s prošlošću, već s onim što dolazi. Bilo je nešto drugačije u danima koji su uslijedili. Nevidljivo, ništa se naglo nije promijenilo. Ali Ana je primjećivala sitnice. Marko ju je gledao dulje nego prije. Lena ju je počela zvati teta Ana, bez da ju je itko potaknuo. U njihovom malom krugu nastajala je rutina, doručak uz crtiće, zajedničko slaganje perilice, tišina u kojoj nije bilo nesigurnosti. Ana je shvaćala da prvi put u dugo vremena živi bez kalkulacije. Nije razmišljala o idućem koraku, nije analizirala svaku riječ, samo je bila tu. A to biti postajalo je sve snažnije. Jedne subote, nakon što su zajedno otišli na dolac kupiti voće, vratili su se doma natopljeni kišom. Lena je vrištala od smijeha dok ju je Marko nosio na ramenima, a Ana je pokušavala pokriti sve troje kišobranom koji se preklapao na vjetru. Kod kuće su se presvukli i skupljali oko stola s čajem i vrućim i u prenesenom značenju. Lena ju je dočekala s osmijehom i zagrljajem koji je iznenadio i Anu i njezina domaćina. Djevojčica je s ponosom pokazivala crteže, većinom su to bile kuće, sunce i jedno veliko lice s crnom kosom i plavim očima. Nacrtala je Anu. To sam ja? Pitala je dirnuta. Da, teta koja dolazi kad je vani snijeg i kad me boli glava. Lena je to rekla s jednostavnošću djeteta, ali s toplinom koja je Anu pogodila duboko. Marko je pripremao tjesteninu s povrćem. Mirisi češnjaka i bosiljka širili su se kućom. Večera je bila jednostavna, ali iskrena. Razgovor je tekao lako. O poslu, o djetinjstvu, o glazbi. U jednom trenutku Ana ga je upitala: kako se nosiš sa svime? S Lenom, s poslom, sam. Marko je zastao. Odložio je vilicu i pogledao je iskreno, bez obrambenog zida. Ne nosim se, samo preživljavam. Najteže je noću kad sve utihne, kad Lena zaspi, a ja ostanem sam sa sobom. Ima dana kad mislim da sve imam pod kontrolom, a ima i onih kad ne znam kako dalje. Ana je kimnula. Nije ponudila utjehu u riječima, već u pogledu koji govori: razumijem te. I to je bilo dovoljno. Nakon večere, dok su pospremali zajedno, njihove se ruke dodirnule. Trenutak je bio kratak, ali pun elektriciteta. Nitko nije rekao ništa, niti je trebalo. Kada je odlazila, Lena je već spavala. Marko ju je ispratio do vrata. Hvala što si došla. Njegov glas bio je tih, ali nosio je težinu značenja. Hvala što si me pozvao.
Zatvarajući vrata, Ana je osjetila kako joj se srce puni nečim rijetkim i vrijednim, povjerenjem. A to je često prvi korak prema ljubavi. Tjedni su prolazili. Siječanj se polako pretvarao u veljaču. Dani su postajali duži, ali još uvijek hladni i sneni. Ana je sve češće dolazila kod Marka i Lene, ponekad nakon smjene, ponekad vikendom. Nije bilo potrebe za pozivom. Postalo je prirodno, kao da je oduvijek bila dio tog doma. Ponekad bi samo sjedili u tišini, svatko sa svojom šalicom čaja, dok bi Lena crtala ili slagala puzzle na podu. Nije bilo potrebe za velikim gestama. Blizina je živjela u svakodnevici, u načinu na koji bi Marko iz njezinih ruku uzeo tanjur kad završi jesti, u tome kako bi Ana popravila Leninu dekicu dok spava, u pogledima koji su govorili više od riječi. Ali, s tom blizinom dolazila je i nelagoda. Ana je sve češće primjećivala da se boji, ne Marka, ne Lene, sebe. Svaki put kad bi osjetila kako joj srce brže zakuca dok ga gleda kako pere suđe, u glavi bi joj se pojavio glas: nemoj, ne opet. Prije 2 godine bila je u vezi s kolegom iz bolnice. Bio je šarmantan, sposoban, ali emocionalno odsutan. Kad su prekinuli, osjetila je olakšanje i sram. Sram što je ostala toliko dugo s nekim tko ju nije stvarno vidio. Od tada je podignula zid. Zid iza kojeg si nije dopuštala nadati se. Jedne večeri dok su šetali Maksimirskom šumom, s Lenom koja je trčkarala ispred njih, Marko joj je rekao: znaš, ponekad imam osjećaj da sam ti teret, da me gledaš i vidiš čovjeka koji nosi previše tuge. Ana se zaustavila. Pogledala ga je ozbiljno. Marko, nisi mi teret, ali si mi postao važan, a to me plaši više nego što bih htjela priznati. Na trenutak je sve utihnulo. Samo vjetar koji je šuštao kroz gola stabla. I meni si važna. I znaš što me plaši? Da ćeš jednog dana samo prestati dolaziti. Njihovi su se pogledi sreli i u toj tišini dogodilo se razumijevanje. Ne obećanje. Nezaljubljeni zagrljaj. Samo priznanje da postoje rane koje još nisu zacijeljene, ali da možda, samo možda, više nisu sami u svom strahu. Kad su se vratili kući, Lena je zaspala na stražnjem sjedalu. Marko ju je nježno prenio u krevet. Ana je ostala još malo, šuteći u dnevnoj sobi, gledajući plamen svijeće koji je titrao na stolu. Te večeri, dok je hodala kući kroz snijeg, osjećala je da su joj koraci laganiji. Možda nije znala kamo to vodi, ali po prvi put nije morala znati. Petak navečer, Ana je ponovno bila u Markovoj kući. Lena je spavala u svojoj sobi, a 2 odraslih sjedilo je u kuhinji s čašama crnog vina. Razgovor je bio tih, pomalo usporen, obojen blizinom koja nije tražila riječi. Sve dok se ne začulo kucanje. Marko se trgnuo. Pogledao prema vratima pa prema Ani. Lice mu je postalo zatvorenije, napeto. Nije rekao ništa, ali je ustao i otišao otvoriti. Ana je čula ženski glas. Nije razumjela riječi, ali ton je bio jasan, hladan, zahtjevan. Zatim tišina i onda koraci. Vrata kuhinje su se otvorila, a na pragu je stajala žena u 30-ima, dotjerana, s pogledom koji je odmah odmjerio Anu. Vidim da si brzo pronašao zamjenu, rekla je Marku, ne obazirući se na prisutnost treće osobe. Kristina, nije vrijeme. Nikad nije, zar ne? Nikad nisi imao hrabrosti reći istinu. Nisi čak ni pokušao razumjeti što znači biti majka. Lena je i moje dijete, ne samo tvoje. Ana je ostala sjediti. Htjela je ustati, otići, ali nešto ju je prikovalo. Pogledala je Marka koji je sada izgledao kao netko potpuno drugi, manji, zatvoren, kao dijete pred olujom. Kristina je bila bivša Markova partnerica, majka Lene. Nakon smrti njegove supruge, ona je bila jedina druga osoba koja je tvrdila da ima pravo na dijete. Iako nije biološka majka, bila je prisutna prve 2 godine Lenina života, dok je živjela s Markom. Veza je završila burno. On nikad nije govorio o detaljima. Kad je otišla, nakon nekoliko minuta hladnog sukoba, Marko je sjeo nasuprot Ane. Ruke su mu bile stegnute. Žao mi je,
Nisam znao da će doći. Nije viđala Lenu mjesecima. Onda samo pojavi se. Ana je šutjela. Ne zbog ljutnje, nego zbog složenosti trenutka. Osjećala je kako se stara pitanja bude u njoj. Jesam li dovoljno jaka za ovo? Mogu li se nositi s njegovim prošlim životom? Ali i nešto drugo. Hoću li ga ostaviti sada kad postaje teško? Nisam ovdje da ti sudim, rekla je tiho. Ali moram znati u što ulazim. Ne mogu si priuštiti da opet budem izgubljena u tuđem kaosu. Marko ju je pogledao. Umor mu je bio na licu, ali i nešto dublje. Potreba da ga netko vidi. Čak i u njegovim slabostima. Znam da ne mogu tražiti od tebe ništa, samo hvala ti što si još tu. Te večeri Ana nije ostala dugo, ali kad je otišla, znala je da nešto važno nije puklo, nego se napuknulo i otkrilo unutrašnjost. Sljedećih nekoliko dana bilo je tiho, ali ne onom ugodnom tišinom koju su Ana i Marko naučili dijeliti. Bila je to napeta tišina, ona koja lebdi u zraku kad netko čeka da nešto pukne. Ana je osjećala da se nešto u njemu povuklo, kao da se zaštitni mehanizam vratio na svoje mjesto. Nije bilo poruka. Nije bilo poziva. U bolnici Ana se trudila ostati fokusirana. Pacijenti su dolazili i odlazili, kolege su joj pričali o nebitnim stvarima, ali svaki trenutak tišine vraćao ju je njemu. Ili njoj, Kristini. Osjećala je da ju ne muči toliko Kristina koliko ideja da Marko još uvijek nije zatvorio vrata prošlosti. U četvrtak navečer nakon smjene odlučila je prošetati do Tuškanca. Nije planirala ući niti zvoniti. Samo je htjela proći pored kuće. No čim se približila, vrata su se otvorila. Marko je stajao na pragu kao da ju je čekao. Znao sam da ćeš doći, rekao je. Nisam znala ni ja, samo nisam mogla sjediti doma i pretvarati se da je sve u redu. Pozvao ju je unutra. U dnevnoj sobi bilo je toplo, ali zrak je nosio trag neizgovorenog. Lena je spavala, svjetla su bila prigušena. Kristina se ne vraća. Pokušala je otvoriti staro poglavlje, ali ono više ne postoji. Bio sam s njom jer sam mislio da moram. Sad znam da ne moram ništa što mi šteti. A štetilo mi je i Leni. Ana je sjela, ne skidajući pogled s njega. Znaš što mene plaši? Ne Kristina, nego da ću opet biti ona koja ulaže više. Ona koja daje, dok druga strana još uvijek mjeri što smije osjetiti. Marko joj je prišao. Sjeo nasuprot nje. Lice mu je bilo tiho, ali jasno. Ne tražim da mi vjeruješ odmah, ali molim te, ne zatvaraj ta vrata dok ih nisam stigao otvoriti. U tišini koja je slijedila nije bilo velikih riječi, samo prisutnost. I ona je bila dovoljna. Ana je ostala tu noć. Nije bilo dodira. Nije bilo ničeg fizičkog osim prisutnosti dvoje ljudi koji su sjedili na suprotnim krajevima iste sofe, dijeleći tišinu. Ali u toj tišini dogodilo se pomirenje. Ne s prošlošću, već s onim što dolazi. Bilo je nešto drugačije u danima koji su uslijedili. Nevidljivo, ništa se naglo nije promijenilo. Ali Ana je primjećivala sitnice. Marko ju je gledao dulje nego prije. Lena ju je počela zvati teta Ana, bez da ju je itko potaknuo. U njihovom malom krugu nastajala je rutina, doručak uz crtiće, zajedničko slaganje perilice, tišina u kojoj nije bilo nesigurnosti. Ana je shvaćala da prvi put u dugo vremena živi bez kalkulacije. Nije razmišljala o idućem koraku, nije analizirala svaku riječ, samo je bila tu. A to biti postajalo je sve snažnije. Jedne subote, nakon što su zajedno otišli na Dolac kupiti voće, vratili su se doma natopljeni kišom. Lena je vrištala od smijeha dok ju je Marko nosio na ramenima, a Ana je pokušavala pokriti sve troje kišobranom koji se preklapao na vjetru. Kod kuće su se presvukli i skupljali oko stola s čajem i vrućim